Kao što smo mogli vidjeti, mijenjaju se rasvjete, moderniziraju ceste, no nikako da se modernizira i promijeni pogled na osobe s invaliditetom. Prema podacima Registra o osobama s invaliditetom Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u Hrvatskoj živi 508.350 osoba s invaliditetom, od čega je 60% muškaraca i 40% žena. A u ukupnom stanovništvu Hrvatske osoba s invaliditetom čine čak 12% stanovnika. Svi oni, barem jednom u životu, susreli su se s predrasudama. Podizanje svijesti prvi je korak prema ostvarivanju građanskih prava i uključivanju u društvo osoba s invaliditetom, a mi ćemo to u sljedećim minutama i činiti. I to uz pomoć Viktorije, Nine i Maje. Dobar dan i dobro mi došle. Dobar dan. Hvala na pozivu. Više od 1 milijardu ljudi u svijetu ima neki oblik zapravo invaliditeta. Osobe s invaliditetom su često osobe koje su na neki način nevidljive u društvu, ali ne i u udrugama vašim. Viktorija, predsjednica ste udruge Vukovarski leptirići. Dajte nam malo opišite zapravo čime se vaša udruga bavi, koliko imate članova i kako djelujete. Pa evo ovako, udruga Vukovarski leptirići je osnovana 2011. godine. I od tada vrijedno radimo, pišemo projekte, javljamo se na sve natječaje nacionalne i one europske. I evo danas smo jedna velika, respektabilna udruga. Trenutno imamo 21 zaposlenu osobu, s tim da smo imali od 30 do 40 osoba, ali evo sad nakon korone je zapravo jedna stagnacija što se tiče projekata, pa evo i mi smo zapravo zapeli sa nekim našim programima koji se evo završavaju ili su se već završili i imamo trenutno 220 djece s teškoćama u razvoju, različite dobi, dijagnoza, poteškoća, problema i njihove obitelji. Nina će nam reći nešto malo kasnije o svim tim projektima i aktivnostima koje provodite. Prebacit ću se odmah na Maju. Majo, vi ste također predsjednica udruge u Vukovaru. Da. Zove se Tko se boji sutra još. Da, vi ste nešto mlađi nego Vukovarski leptirići. Recite nam kad ste vi nastali, čime ste sve to? Ja prvo moram vas pohvaliti. Zadnji put ste se malo mučili sa nazivom, ovaj puta uspješno. Da, mi smo druga mnogobrojna udruga na području Vukovara. Sada brojimo na današnji dan 107 članova, nominalnih, redovnih. Mogu reći po čemu se ono izdvajamo, po tome što zapravo svi još uvijek volontiramo. To nas čini na neki način posebnima. Pružamo djeci ono što možemo pružiti, to je siguran prostor kroz igraonicu. Ono što sam rekla, naš Funland nije stajao, čak ni u vrijeme korone. I mislim da smo jedina udruga koja kvalitetno organiziramo i vrijeme roditeljima. A to je zapravo možda i ono što sam i zadnji puta rekla najbitnije, jer smatramo i dalje da je zapravo roditelj temelj obitelji. Kad je roditelj stabilan, onda imamo stabilnu obitelj, a time i stabilno dijete. Viktorija, vi ste zapravo i majka dječaka sa posebnim potrebama, to je mladića, već ima 16 godina. Na koje sve zapravo prepreke ste nailazili? Evo ga, od same dijagnoze do rehabilitacije, do sada evo ga kao jednog mladića od 16 godina koji opet ima neke svoje veće potrebe i zahtjeve. Da, pa tako je. Moj Leo ima 16 godina, ima težak oblik cerebralne paralize i od samog njegovog rođenja mi zapravo prolazimo kroz različite poteškoće od rane intervencije preko upisa u redovne vrtiće. Čak sam imala problem i sa upisom u specijalnu školu koji se upisao sa 12 godina, ali uvijek sam evo kroz rad udruge, kroz rad Vukovarskih leptirića osigurala i njemu, ali i svoj drugoj djeci igraonicu. Znači, nije imao taj deficit. Znači, sva naša djeca koja ne mogu ići u redovne vrtiće dolaze kod nas, socijaliziraju se, što mislim da je veoma bitno kako bi mi roditelji imali kvalitetniji život, da možemo sa svojim djetetom otići bilo gdje u kafić, na bilo koji drugi događaj, u trgovinu. To je sve sa našom djecom problem. Isto tako da se nadovežem na Maju, zapravo jako puno pomažemo roditeljima kroz svakodnevne razgovore terapeuti kada primaju djecu na terapije, kada ih daju roditeljima, znači svakodnevno ih savjetujemo i ono što je
najbitnije zapravo želimo osigurati i osigurali smo igraonice u prijepodnevnim i popodnevnim satima kako bi roditelji ostavili svoje dijete. I meni je to kao majci jako bitno. Neke stvari ne možemo odraditi sa svojim djetetom, tako da recimo liječničke preglede, da ne govorim, mi roditelji uvijek govorimo zapravo o nekim našim problemima i obavezama koje moramo odraditi, a rijetko kada govorimo, a trebali bi govoriti da mi želimo isto što i drugi. Znači želimo da imamo hobi, da se družimo, da ostavimo svoje dijete u toj igraonici, malo da odmaknemo, da se odmorimo, da napunimo baterije i to je jako bitno i mislim da smo i po tome i prepoznati i da su naši roditelji zahvalni što imaju ovako jednu udrugu i jedno mjesto gdje mogu na koje se mogu osloniti. Evo ga, malo prije ste zapravo spomenuli sve te projekte koje ste provodili kao udruga. Nina, vi ste nekako zaduženi bili za taj dio i još uvijek jeste. Kojim sve projektima se zapravo možete pohvaliti i što ste sve provodili? Pa evo ovako, ja sam u udruzi Vukovarski leptirići sad otprilike 2,5 godine zaposlena. Prije toga sam imala i volonterskog staža, tako da sam bila upoznata sa svim aktivnostima koje se provode u udruzi Vukovarski leptirići. Nakon toga sam počela kao izvoditelj projekta Društveni centar IN koji je baš to pokrivao popodnevne sate za igraonicu u sklopu koje smo organizirali različite aktivnosti za djecu širokog spektra aktivnosti. Imali smo i gospođu Ivu Tadić koja nam je radila art terapiju pod supervizijom sa korisnicima. Ona i njena pomoćnica Bela koja je terapijski pas. Zatim smo imali gospođu Irmu Binec-Dedić koja nam je držala plesne radionice i Tanju Popović-Filipović koja je za korisnike održavala malu školu potrošača. U sklopu tog projekta kroz 2 godine prošlo 75 djece i imali smo, čini mi se, 15 uključenih volontera u proces. Za mene osobno kao izvoditelj je to bio dosta izazovan posao, ovisno od dana do dana kako je djeci. Kad ih ima jako puno u isto vrijeme, zaista nam je bila potrebna podrška. Zatim smo imali programe Rastimo, igrajmo se i učimo zajedno. To je taj program u stvari poludnevnog boravka za djecu koja nam dolaze u jutarnjim satima i poslijepodnevnim satima. Imamo i projekt Support koji nam je trenutno pomaže nam u stvari u izgradnji kapaciteta u slučaju povratka COVID-a. Ajmo tako reći, projekt je trebao puno ranije započeti, ali smo dobili mogućnost toga da se tehnološki opskrbimo i u slučaju krizne situacije da se ponovno mora raditi online. Roditeljima možemo izaći u susret tako da im se podijeli potrebna tehnologija, da oni imaju pristup svojim terapeutima, pristup pomoći u učenju na svakodnevnoj razini. To su neke stvari koje su nas tad zatekne nespremnima, ali se problemi detektiraju i problemi se u procesu rješavaju. Kroz projekt Support također dovodimo i dijagnostiku u našu organizaciju. Naše djelatnice sad trenutno završavaju različite dijagnostičke edukacije i na taj način u stvari se gleda da se roditeljima sa našeg područja u stvari omogući da ne moraju svaki puta ići za Zagreb, pa troškovi prijevoza, toga što i djeci izazovno putovanje u glavni grad. Lakše će im biti ako dođu u Vukovarske leptiriće po puno povoljnijoj cijeni u stvari da mogu dobiti te određene testove koji su njima potrebni, što za upis u vrtiće, što za upise u škole, da roditelji imaju pravo ostvarivati različita svoja zakonska prava. Tako da je taj projekt zaista u stvari jako dobar da se poboljšaju kapaciteti, da se roditeljima ponovno olakšaju neke stvari u životu. Zatim imamo projekt Tomatis. Tomatis nam je zvukovna terapija koja se u Republici Hrvatskoj još uvijek smatra eksperimentalnom, premda u drugim državama je ona izuzetno popularna. Sam program Tomatis u stvari omogućava korisnicima, dakle, kroz određeni uređaj, terapeut napravi procjenu i za svakog od njih individualno kroz slušalice pušta različitu klasičnu glazbu koja je prilagođena i on u stvari produbljuje zdrave živce u mozgu i na taj način poboljšava dječje kapacitete kako po pitanju koncentracije, motoričkog razvoja, emotivnog razvoja, potiče govor. Ima zaista spektar kvalitetnih, kako da kažem, ne bih rekla nuspojava, ali poboljšanja koja djeca kroz njega u stvari
postižu. Vrlo smo sretni, sad nam je po drugu godinu prošao u stvari projekt, tako da se mogu korisnici ponovno u njega prijaviti. I projekt za mlade, korak zajedno, mladi u zajednici, a ne na margini. Meni je to osobno jako drag projekt jer u njega su uključeni u stvari moji vršnjaci. Vrlo mi je to zanimljivo gledat. Znam kad upoznajem neke nove ljude i obično je da ljudi pitaju čime se bavite, što radite. Oni budu šokirani time kad ja kažem da u našoj organizaciji ima preko 200 djece s teškoćama u razvoju. Već je pitanje, to je veliki broj. Mi smo mali grad. Dakle, zašto vi niste upućeni da je toliki broj u stvari korisnika u vašoj okolini jer nisu uključeni u zajednicu? Dakle, kako mlade osobe, kako djeca, tako i mlade osobe. Sad, kroz ovaj smo projekt organizirali različite aktivnosti. Odlasci na izlete, u kuglane, u kina, to sve košta. Vrlo je nezgodno iz donacija zapravo financirati takve aktivnosti i tužno je to što se za njih, da bi se uključili u zajednicu, uopće mora pisati takav projekt. Oni trebaju biti dio zajednice. Oni su moji vršnjaci i ja trebam znati da su oni tu negdje oko mene. I mislim da je to u stvari jedna vrlo jaka poruka i da se u budućnosti treba, i to što ste rekli, senzibilizirati zajednicu i ljudima dati do znanja da su takvi ljudi oko nas i oni pripadaju, da se zabavljaju s nama, da imaju slobodno vrijeme koje kvalitetno provode isto kao i mi. I mislim da je ova prva godina zaista bila jako dobra, jako produktivna. Povezali smo se sa različitim organizacijama sličnog cilja iz Osijeka, Udruga za Down sindrom Osječko-baranjske županije, Put milosti iz Osijeka i Zvjezdice iz Gunje su nam bili suradničke organizacije i tu su nam još bile Srednja strukovna škola iz Vukovara i Srednja Ekonomsko-tehnička škola iz Vinkovaca. Puno smo tu suradničkih organizacija imali, zaista smo se širili i kroz svaku aktivnost su se korisnici iz različitih gradova upoznavali. Automatski su širili svoje, u stvari, krugove prijateljstava, što je vrlo važno jer kad su rješavali ankete anonimne po kojima smo probleme detektirali, većina njih je rekla da je oni uglavnom vrijeme provode sa svojim bližnjima, odnosno užom obitelji ili kućnim ljubimcima. Oni moraju imati prijatelje. To nije posebna potreba, to je realnost. I tu priča staje, zapravo. Sve ste rekli, hvala vam, Nina. Maju, evo ga, zapravo vukovarski leptirići se zaista mogu pohvaliti hrpom projekata. Ne sumnjam da zapravo i udruga Tko se boji sutra još također. Idemo malo predstaviti što ste vi radili. Ja bih se evo s kolegicom složila da je zapravo tužno, a tužno je još nešto. Tužno je da udruge bi trebale biti ovdje kao nadogradnja sustavu. Sustav nije dobar. I sad sve ovo što pričamo o tome da roditelji djece s teškoćama kao što sam ja, kao što je Viktorija, kao što ne nabrajam ovdje, ostale udruge grada Vukovara su zapravo roditelji koji bi najsretniji bili da se mogu posvetiti svojoj djeci, njihove rehabilitacije, njihovom razvoju, a ne do ne znam koliko u noć pisati projekte. Jel, to je tužno. A sad mogu reći isto tako da bez obzira što smo krenuli, nastavili i u koroni našu igraonicu Funnyland za djecu s teškoćama, moram isto tako napomenuti da nemamo iste članove, nego su naši članovi drugi. Kod nas je najčešće od adolescentne dobi pa nadalje i tu moramo pričati o toj filtraciji kada nastaje problem. Nastaje problem kada dijete izađe iz srednje škole, jer vrlo često ljudi misle pa ok, imamo specijalnu školu, osnovnu školu Josipa Matoša u Vukovaru i nakon toga dijete se upućuje dalje. Ne upućuje se svako dijete dalje. I još jedna stvar, da se nakon 8. razreda osnovne škole Josipa Matoša ne upućuje svako dijete i ne ostaje u toj ustanovi, nego ide u srednje stručne spreme, pomoćna zanimanja, gdje nakon 17 godina on opet ostaje nezbrinut. Nema gdje. Sad tu dolazi problem. Isto tako moramo pričati i vjerujem da ćemo se složiti da jako puno roditelja nije nigdje uključeno. To mislim da je ogroman problem. Oni su tu, oni su sustav. Zašto je to tako? A onda ću se vratiti na projekte koje mi odrađujemo. To je tako zato što zapravo ovako, mi i ti ljudi, pa i neki, bez obzira što su u nekim udrugama učlanjeni, su nevidljivi sustavu. A nevidljivi su sustavu, evo, mi smo napravili jedno istraživanje, jednu analizu koja je jako zanimljiva, pa i šokantna. Ja bih rekla i šokantna. Kada baratamo brojevima, a moramo baratati brojevima, krenuli ste sa brojem oboljenja u Europi, brojem oboljelih sa invaliditetom u Hrvatskoj i tako dalje. Mi smo se posvetili dijagnozi autizma. Ne zato što je moje dijete sa autizmom, nego zato što smo krenuli od toga. Zašto? Zato što je to specifično. Dijete sa CP-om, dijete sa Downovim sindromom, mislim, to se najčešće dogodi vrlo brzo. Jel malte ne po rođenju ili vrlo brzo nakon toga dijete i roditelj dobiju dijagnozu, znaju s čime se bore.
Autizam dođe naknadno. Nekad se čak malo prekasno otkrije, ali najčešće oko 2. godine počinju te promjene u ponašanju kada se onda dijete upućuje na razne dijagnoze. To dijete najčešće nije u registru. To je onaj šok koji mi doživimo, koji sam ja doživjela sa mojim djetetom, sa djecom iz udruge, vjerujem mi da u partnerskoj, evo, nadam se danas sutra, udruzi isto ima djece koja nisu u registru. Kada država, znači na nacionalnoj razini, ne zna broj, onda o čemu mi pričamo i s kim se mi borimo, jel? Ako mi kažemo da ovog trenutka osoba sa autizmom ima 12.000, kad će moje dijete biti upisano? Tek sa 18? Hoće li mu sa 18 tek imati nekakva prava? Pa on i sad ima prava i potrebe, jel tako? I trebao bi onog trena kad se dijagnosticira, sada ne pričam tijek što piše u zakonu, ko bi trebao prijaviti tu osobu, odnosno onog trenutka kada dijete bude izvještačeno, dobije papire iz Centra za socijalno, dobije nekakva svoja prava, osobnu invalidninu i tako dalje. Ko bi to trebao odraditi, a ne uradi, nego sasvim nekakva čudna zakulisna igra se dogodi i te osobe ne budu upisane u registar. E sad, ponavljam, mislim čak i rekla sam zadnji puta da ćemo mi krenuti na nacionalnu razinu, sad vam ponavljam jednu drugu stvar, a to je kada netko u vrhu kaže da smo mi u europskom prosjeku, po kojim brojevima smo u europskom prosjeku? Onim koji nam odgovaraju? Onim koji nisu upisani. Ja? E sad, o tom još ima jako puno tema. A evo, ono što smo od zadnjeg puta, Bakina škrinja se nastavila, isto tako volonterski, isto tako nefinancirano. Mi dalje recikliramo. Donijeli smo vam punu vrećicu ovdje svega i svačega da vidite u kojem smo sada džiru. Drvo nas je spopalo. Majke su i dalje aktivne, ali smo prepoznali onu drugu stranu obitelji, a to su očevi. Očevi koji su vrlo, vrlo malo uključeni, koji gotovo ono što sam pričala i zadnji puta, ogroman postotak obitelji imamo, jednoroditeljskih obitelji. Znači tu je problem definitivno. Mi smo napisali projekt je prošao financiranje Središnjim državnim uredom za demografiju i mlade. Imamo psihologa koji nam roditelje, tate, educira. Tate su iznimno zadovoljni, super je problem. Oprostite, što bude problem s očevima? Da li se oni uplašu u tom trenutku? Majka uvijek majka. Ne, ja bi ovako rekla. Pa dobro, da, mi smo hlavice. Mi okupljamo mlade i to tako i na najmanjim krajcima snage mi odreagiramo, mi možemo i to se najčešće opet kasnije da ne govorim realizira na naše zdravlje i to je u većinim slučajevima tako. Evo, i mislim da i tu studiju ima iskustva i osobnog. Ali kažem, evo, očevi su, vi morate razumjeti, znači majka ostvaruje nekakva prava po djetetu. Vrlo često je to ili skraćeno radno vrijeme ili ostaje kući njegovati svoje dijete. Tata je hranitelj. Tata odlazi od kuće, tata mora raditi, jel? I onda nije ni tako jako blizu toga djeteta, jel? A majka proživljava svaku minutu, svaku sekundu toga djeteta. Onda kad se tata vrati napokon sa tog posla, onda nastaju problemi i mama je umorna i mama bi sad mrvicu tog odmaka. Jel? Naravno da onda dolazi i do obiteljskih problema. Gdje je tu suport i gdje je tu podrška i kad je itko, evo moj dječak je 13 godina, znači kad je itko u tih nama 11 jer s 2 godine dijagnosticiran, ponudio bilo kakvu nama roditeljima psihološku pomoć. To nismo doživjeli. Jel? Evo sad prvi puta neki roditelji kažu, evo sad kroz recimo taj projekt naš Tata je tata, kažu, pa ja sam izgleda dobro to radio ovih par godina, ja nisu ni sigurni. I jako je dobro što sad ti roditelji koji su ostali u obitelji očvrsniće i projekt edukacija, znači oni će opipati to svoje znanje. Neko će validirati i reći će, bravo, to si dobro radio. To izostaje i onda, evo, uslijed strašnog, ogromnog stresa, strašno osobnog fizičkog zamora, burnouta, psihičkog, dolazi znači do raskola obitelji. Definitivno. Vidimo, problemi su zapravo sa svih strana, od dijagnoze pa preko papirologije, država tu isto evo tako, da. igra zakulisne igre, što smo mogli čuti. Ja bih se nadovezala na Maju, zapravo mislim da je najvažnije da djeca budu od malena uključena, znači u sve potrebne terapije, u redovne vrtiće, u škole, tako da mi roditelji nemamo tih problema da majke ostaju kod kuće, da se brinu za djecu, s tim da ne ostvare neka prava, recimo status roditelja njegovatelja i onda u principu znači i egzistencija se smanjuje
Znači, ukoliko nama sustavno ili evo preko udruga djeca budu uključena od najranije dobi, a da ne govorim o tom stresu, ne treba ova terapija, ona terapija, nema se dovoljno novca, pa se prave humanitarne akcije, pa se mora za Zagreb. Najvažnije je to i mi sad tome i doskačemo zapravo. Kupili smo najnovije, najmodernije testove za procjenu čak i autizma, znači ADOS test, test inteligencije i brojne druge za ostvarivanje svih socijalnih prava i za što brže uspostavljanje dijagnoze i da se djeca što prije uključuju u sve potrebne terapije, da se socijaliziraju. Jer i mi roditelji, ako nam djeca nisu negdje uključena, znači mi smo doslovce osuđene biti kod kuće i faktički majke postajemo asocijalne. Da, ali isto tako moram napomenuti da i majke koje rade vrlo teško ostvaruju svoja prava. Skraćeno radno vrijeme, ja moram se pohvaliti, ja sam nakon nekoliko godina truda uspjela ostvariti svoje skraćeno radno vrijeme. Mnoge to ne uspiju, moramo biti realni. Isto tako, majke, ja osobno znam koju moj sin ima dijagnozu, kakvo je njegovo stanje. Na zadnjem vještačenju dobio je kategoriju broj 4, trajno i teško. Znači svaki puta pred to vještačenje koje se dogodi, znači gdje oni ponovno procjenjuju njegovo zdravstveno stanje, svi strahujemo. Mislim, to je činjenica, jel? A isto tako je činjenica da je porastao broj odbijanja takvih zahtjeva. Malo je to čudno, pa i paradoks. Ako je jednom dijete trajno i teško oštećeno, kako je moguće da sljedeći puta taj isti roditelj izgubi svoja prava tim trenutkom kad je on izgubio je sve. A da ne kažem onda da dijete se sklanja, ne znam, sa osobne invalidnine, pa i opet i taj dio egzistencijalni izostaje. Znači, kažem, jedno su zakoni, a drugo je provedba. Jel? To je nešto sasvim drugo. Jel? Isto tako ne možemo reći da je do ljudstva. Mi svi idemo u isto vještačko tijelo i svi se susrećemo sa istim osobama već godinama, svakih 2-3 godine, kako ko dobije rješenje. Moram napomenuti da za vrijeme korone isto tako nije izostalo traženje novih nalaza, a znamo kakav je problem bio posjetiti bolnice u vrijeme korone. Svi mi smo već imunokompromitirajuću djecu izlagali u bolnicama kako bi morali i nove nalaze. Govorim vam koliko je to zapravo komplicirano. Koliko se treba olakšati i pojednostaviti roditeljima život. Onda mi možemo pričati o udrugama, o nadogradnji, o ispunjavanju njihovog kvalitetnijeg društvenog života i djeci i roditeljima. Ali dok ovo šteka, mislim, to je temelj, to je osnova. A što će onda biti, evo ga, sada pričamo još dok ste očevi i majke živi, što je sa djecom nakon što roditelji umru? To je naš drugi veliki problem. Dok su mali, borimo se da napreduju, da imaju terapije, da se socijaliziraju. Evo, nakon 21. godine kad izađu iz sustava obrazovanja, oni ne pripadaju nigdje. Fali, znači svugdje i kroz udruge i sustavno i poludnevni boravci, cjelodnevni boravci, da ne govorimo o organiziranom stanovanju. Evo, ja sam se prije nekoliko godina i razboljela, imala sam karcinom dojke i sada nikad ne znam kada će mi se vratiti, kada ću ponovo na liječenje i sada me to doslovce proganja gdje ću ja sa svojim djetetom. Znači, potrebno je u našoj sredini da imamo mi jednu udrugu, našu Golubicu, koja jako lijepo radi, imaju organizirano stanovanje, ali to je to, oni su puni. Znači, nama trebaju nove stambene jedinice gdje ćemo i sobe za krizne situacije u obitelji. Evo, recimo, ukoliko se meni bolest vrati, znači da ja ne moram svoje dijete davati u Gornju Bistru, u neku ustanovu, nego da on bude tu, u svom gradu, da ja mogu dolaziti, da se mogu prošetati s njim, da su jako veliki problemi i ljudi nas ne razumiju. Mi koji imamo jako teško bolesnu djecu, znači i motoričke poteškoće, pelene, hranjenje, epinapadi, ne mogu shvatiti kada mi kažemo da mi želimo da naša djeca zapravo ne žive duže od nas. To je jako teško, ali jednostavno mi smo svjesni da mi nemamo gdje s njima, pogotovo u te ustanove, svugdje je malo zaposlenih, znači ta djeca su osuđena na krevet, da ih se nahrani, presvuče jednom dnevno, ako se stigne. Ili sedira, jel? Da, a naša djeca su puna ljubavi. Mi u našu djecu ulažemo, evo, svugdje kroz jednu, kroz drugu udrugu.
vodimo ih svugdje i onda odjednom kad nas ne bude da oni budu osuđeni, ne znam, u nekom kutu. Da, ja ću samo se nadovezati. Udruga Golubica izvrsno radi, ali isto tako Udruga Golubica okuplja djecu mlade preko 21 godine sa intelektualnim poteškoćama. Znači, čak i da nisu puni, mi tamo nemamo mjesto. Problem je, znači ne postoji. Jel? Ne postoji rješenje za sada. Izaći će zakon, izaći će vjerojatno nekakvi pravilnici kako bi to trebalo izgledati. Pa evo, tu su udruge, pa evo nekako će se nešto stvoriti. Znači ne postoji magični štapić. Znači to mi, evo, udruge prebacujemo gore, baš na njih i evo kažemo da to treba biti njihova briga, da se trebaju pozabaviti time. Jer ponavljam, postoje i roditelji i djeca koja su nevidljiva, koja nisu u našim udrugama, jel, ni u jednoj ni u drugoj, pa ni u trećoj koju smo spomenuli, pa evo i četvrtu i Vukarskim Iskricama. Kažem, to su roditelji koji isto tako imaju potrebe, stari su, zbog nekih razloga, da ne nabrajam, nisu nigdje učlanjeni, ali ne znači da ne postoji problem. I ne znači da su oni svoj problem riješili. I oni su tu. Ja? Ja se nadam da ćete sve svoje probleme, a vidimo da zapravo ima jako puno, da smo tek samo zagrebali. Još jedna emisija. Da, još jednu emisiju samo posvećenu zapravo udrugama i problemima s osobama s invaliditetom. Puno uspjeha u daljnjem radu. Vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam što ste nas ugostili. Hvala. I to bi bilo to od nas za danas. Mi se vidimo i družimo tek sljedeći tjedan od četvrtka. Gledajte nas, ostanite uz nas, uz Vinkovačku plavu televiziju. Ugodan vikend i doviđenja.